I pozdrav braće, dobrodošli novi klip. Danas ću vam ljudi pokazati kako da ubrzate svoj računar ili svoj laptop sa ovom prevočnom aplikacijom, možete boostat vaš FPS u igricama. Također ako radite na računaru ili koristite kao office računar, ovo je aplikacija koja će vam pomoći. Tako da braće, bacite like prije početka klipa i bacite sub da dođemo što prije do 5K. Prvo što treba da uradite da otvorite svoj pretraživač i upišete Razer Cortex. I otvorite prvi sajt. Ako ne možete naći sajt, ostavit ću vam link našeg Discord u opisu klipa i vidjet ćete ovdje linkov za preuzmanje i ovdje ćete vidjeti download za Razer Cortex. Zatim pricnite ovdje na Download Now, izaberite gdje će vam biti spašena instalacija i brzo će vam se preuzeti. Kada ste preuzeli Razer Cortex, jednostavno pokrenite instalaciju, idite da i pokrenut ću vam se instalacijski medij. I evo nas ljudi instalaciji Razer Cortexa, kao što vidite ovdje s lijeve strane imamo ponuđeno što želimo još dodatno nešto da instaliramo, vi to ne morate, možete ovo skipat i jednostavno pricnite ovdje install. Također imate ovdje dodatnu pondu, kao što vidite imate Live Wallpaper, možete to dodatno instalirati ako želite, ako nećete idite ovdje skip now. I pričekajte da vam se instalira aplikacija na vaš PC. Ako vam se svidio klip do sada, lajkujte i podijelite ga sa svojim drugarima. I kada instalirate Razer Cortex, izgledat će vam ovako kao kod mene i pricnite ovdje Get Started. Otvorit će vam se novi prozor, ovdje treba da se prijavite, tačnije da napravite nalog za Razer, idite ovdje Sign Up ili prijavite se jednostavno preko Google-a. I kad ste se prijavili kao ja preko Google-a, pričekajte još par minutica da se prijavi na vaš nalog. I to će izgledati ovako kao kod mene. Idite ovdje Cancel. Kada ste napravili nalog kao ja, vidjet ćete ovdje gore na početnoj Game Booster, System Booster i također imate Deals. Nas interesuje Game Booster i System Booster. Zatim pricnite ovdje na Game Booster. Kao što vidite ovdje imamo 21 item koji treba da se optimizuju, ovdje imamo također napisane stvari koje to se optimizuju i šta će se to osloboditi. Također će se osloboditi na procesoru neke stvari ako koristite kao što su Discord, Chrome, Opera i slično. Sve što treba da uradite u ovom trenutku jeste da pricnete Boost Now i on će automatski realizovati i boostat vašu memoriju, tačnije boostat će našu RAM. I kao što vidite oslobodili smo 1,5 GB radne memorije, tačnije da imamo više prostora za gaminga, sada ćemo prijeći na System Booster. Pricnite ovdje gore System Booster i vidjet ćete da ovdje možete počistiti smeće kao što su smeće od igrica, smeće na računaru i također drugi privatni stvari. Ovo možete raditi svakodnevno, zatim ovdje na System Clean pricnite na Scan i on će automatski očistiti sve vaše smeće na računaru i smeća koja su nastala tokom igrice. I pricnite ovdje na Clean Now. Kada završite kao ja, pricnite ovdje Done i s tim smo oslobodili dosta radnu memoriju i očistili smo naš računar od smeća i dostupno je više memorije za igrice i također za rad. Također ovdje vidite da ima Speed Up, pricnite na Speed Up i vidjet ćete da piše 63 itema je potrebno da se optimizuje. U mom slučaju, u vašem slučaju će pisati onoliko koliko ste potrošili. I pricnite ovdje na Optimize. Ova optimizacija je trenutno za cijeli računar i aplikacije u pozadni koje rade i koje nam troše RAM i koje nam troše naše druge postavke na računaru. S ovim postavkama očistili smo dosta našu radnu memoriju i također smo rasteretili naš procesor. Tako da ljudi moji, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, nadam se da sam vam pomogao, a još jednom vi podijelite klip sa vašim drugarima, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao!